Pozdrav svima. Pozdrav. Evo, malo smo došli na pčelinjak pogledati što se događa. I idući tjedan nam dolaze veliki minusi koje do sad nismo iskusili. Da, rekli su da će biti dobrih minusa, čak i 10 u minus. Možda i snijega. I snijega. I to je period kada normalno trebaju biti takvi minusi. I ne treba se brinuti za pčele koje su zdrave, jake, snažne, one će lijepo otići u klupko, trošit će nešto malo više hrane, možda nekih 50 grama, 60 ako ima legla, ako nema još legla neće ni toliko trošiti. I ta hladnoća će njih stjerati ono pravo, čvrsto klupko. Problem sada, kad tako budu minusi, će imati samo zajednice koje su na 3 ulice, 4 slabe ulice. I to je osnovni problem i tu nema pomoći, ne vrijedi tu ništa, ni grijati, umatati ili ne znam šta raditi. Jednostavno, pčele od uvijek funkcioniraju da u svom klupku rješavaju problem minusa i daleko većih. Tako da evo, nadamo se da će ti minusi zaista doći, jer to je dobro, da vegetacija ne krene prerano i da pčela jednostavno provede u klupku ovaj dio koji treba i da sve skupa na proljeće, kada bude trebalo biti toplo, zaista dođe lijepo vrijeme. Jer topla zima izvukla bi vegetaciju i onda prijete mrazevi. Ništa, evo, počinje i kišica koja će prijeći vjerojatno u neku susnježicu, tako su rekli prognostičari, pa vidjet ćemo. Tamo gdje su zalihe zaista kratke, ako taj minus potraje desetak dana, možda i dva tjedna, oni koji su sigurni da su zalihe slabe, trebalo bi razmišljati da u tom trenutku pogača zaista iznad tog klupka gdje se nalazi može biti spas za takve zajednice koje su na 4 ulice. Oni koji su na 5, 6, 7 ulica, oni daleko više hrane zahvaćaju, oni mogu provesti daleko duži period bez raspuštanja klupka. I kod njih intervencija nije potrebna. Dakle, to nije problem sada količine hrane, nego je više problem snage društva. Ne postoji neki smrtni razmaci ili ne znam što govore kod okvira LR-a ili ovakog ili onakog. Postoji samo smrtni promjer klupka, a to je ono kada on se stisne, klupko se stisne na 2-3 ulice i takvi minusi kada postraju, jednostavno tako društvo nema šanse. I to je od uvijek bilo tako. Ništa, mi možda ćemo morati napraviti intervenciju u jednom nukleusu koji je kasnije i zadnje formiran. Baš ćemo ga otići pogled kako izgleda. Ali on je solidan, mislim da on će to bez brige. Idemo zavirti u njega. Idemo. Evo, tu je taj nukleus, sad ćemo lagano samo otvoriti da ih puno ne diramo. Evo. To je ono što kažem, to su 3 ulice i on vrlo brzo potroši ovu hranu u kojoj je kontaktu i on će dobiti pogaču. Znači, kod ovakvih situacija, kada se klupko stisne, kada bude taj veliki minus, jednostavno ići će pogača koja god stane ovdje debljinom, znači ne treba ona ići u cijelu površinu, nego ovdje u ovom dijelu gdje će biti klupko, tu treba staviti tu pogaču i to je spas za ovakve zajednice. Znači, pričati da je ona štetna ili ne znam šta i glupost. Jer ovo društvo će, ako bude potrajalo desetak dana, dva tjedna veliki minusi, potrošiti svu hranu s kojom je u kontaktu. Potpuno je druga situacija kod, otvorit ćemo jednog dobrog, da vidimo kako kod njih to izgleda, čisto radi usporedbe. Ajmo jednog pogleda debljeg, jačeg. Evo, usporedbe radi, idemo jedno ovo društvo, koje je normalno na dva nastavka, sa solidnim zalihama. Evo, situacija, maknut ću malo ovu njegovu hranilicu. Situacija je apsolutno drugačija, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ulica. Znači, daleko veći kontakt s hranom. I tu, ako se i troši tih 50-60 grama na dan, znači, kilogram hrane, 2 puta 6, 12, znači, kilogram je nešto, 20 dana, on može 3 tjedna biti na minusu da ne miče nikuda. I nema nikakvih problema. Eto ga. To je to. Znači, za ovakve društva ne treba srljati s pogačom.
zalihe meda se vide sa strane i oni će moći to dokučiti. Naravno, ako preko dana temperatura ide u neki plus, takve snažne zajednice dodatno još to i prenesu. Tako da ono što se potroši tijekom dana, ako je 5 do 8 stupnjeva, klupko se malo raspusti, one dođu do onih količina hrane koje su nešto malo dalje bočno i na taj način nema problema. Eto ga, toliko za ovo javljanje. Znači, zima ide gdje su dobra društva, gdje su zalihe dobre i na vrijeme osigurane, nema zime. Pozdrav! Pozdrav!